Renomirani nizozemski orguljaš Erik Jan Eradus ove nedelje goste u Svetom Lovreću Pazenatičkom. Održati će koncert u crkvi Svetog Martina u okviru 24. izdanja Međunarodnog orguljaškog festivala Organum Histrije. Međunarodni orguljaški festival Organum Histrije u Istru dovodi još jedno zvučno ime, Erik Jan Eradus. Nizozemski orguljaš ove nedjelje nastupa u crkvi Svetog Martina u Svetom Lovreću. I to na najstarijim orguljama u Istri, jedinim sačuvanim i restauriranim orguljama Petra Nakića, utemeljitelja Venecijansko-dalmatinske orguljaške škole. Eradus će se predstaviti nizozemskim i njemačkim baroknim kompozitorima koji su stvarali pod utjecajem talijanskih majstora, ali i vlastitim improvizacijama. To su skladbe koje su pisane za instrumente s tipkama, u ovom slučaju za orgulje, za povijesne orgulje, i dakle ove kompozicije jako pašu našim Nakićevim orguljama, zato što to su kompozicije koje su pisane za jednomanualne instrumente, dakle instrumente koje imaju jednu klavijaturu, nešto skromnijeg opsega nego što imamo ovdje primjerice. Tako da, naš orguljaš Erik Jan se potrudio odabrati prikladan repertoar i sigurni smo da će zvučati fantastično na Nakićevim orguljama. Nakon Svetog Lovreća, festivalska se pozornica seli u Buje, u crkvu Svetog Servula, gdje će 9. rujna nastupiti Ursa Ljuban na orguljama Gaetana Kalida i Ivan Đuzel na trubi. A inače, truba i orgulje zajedno se smatraju kraljevskim duom i to se može uvijek čuti na nekakvim velikim ceremonijama, tako da mislim da će biti prekrasno i da će truba stvarno divno zazvučati uz te Kalidove orgulje. Gaetano Kalido inače učenik, najslavniji učenik Petra Nakića. Festival Organum Histrije pokrenut je prije 24 godine s ciljem zaštite, obnove i revitalizacije orgulja i orguljaške glazbe u Istri. U suradnji sa stručnjacima ostvarene su brojne uspješne restauracije povijesnih instrumenata. To je naš primarni cilj i naša primarna zadaća, a to jest očuvanje ove zbilje jako vrijedne orguljske baštine koju imamo ovdje u Istri. A osim toga želimo naglasiti i promociju mladih umjetnika, ponajprije hrvatskih umjetnika, tako smo ove godine imali Josipu Leko na otvaranju, sada ćemo imati Ursu Ljuban u Bujama 9.9. Tako da eto, cijela jedna priča je nekakva poveznica starog baštine sa mladim novim generacijama, jer smatramo da ukoliko će orgulje živjeti, da im je potreban taj mladenački duh, mladenačka energija.